Prošlog tjedna u Zagrebu domaćoj publici predstavljeni su osvježeni Audi A4 i Q3 Sportback. Audi Q3 Sportback kupeovska je izvedba kompaktnog SUV-a Q3 koji sam već vozila prije i moram priznati da mi se baš jako sviđa. Iznutra je isti kao Q3, odličan virtualni kokpit, veliki središnji zaslon osjetljiv na dodir i vrhunski materijali posvuda. Dizelski i benzinski motori dostupni su u rasponu od 150 do 230 konja, dok sljedeće godine stiže RS izvedba sa čak 400 konja i pogonom na sve kotače. Osim Q3 Sportbacka, predstavljen je i temeljito osvježeni Audi A4. S prijeda se ističe nova single frame maska i branik po uzoru na veći A6. Ponuda motora kreće od 136 pa sve do 450 konja, s koliko će raspolagati RS4 koje stiže sljedeće godine. Q3 Sportback i A4, osim što su predstavljeni iste večeri, dijele i istu početnu cijenu od 277.000 kuna.